19. prosinca 1991. Island je priznao Republiku Hrvatsku te je time postao prva međunarodno priznata država koja je priznala Hrvatsku. Kasnije su uslijedila i druga priznanja poput onog njemačkog mjesec dana kasnije, a zatim i ostalih država te danas 15. siječnja slavimo Međunarodni dan priznanja Republike Hrvatske. No zanimljiv je razlog zašto je upravo Island od svih prvi priznao Republiku Hrvatsku, a Island je brži od svih bio upravo zbog nogometa. U narednim minutama ispričat ćemo tu vrlo zanimljivu priču. Prije nego krenemo, lajkajte video ako vam se svidi, pretplatite se na kanal ako volite ovakve teme. Hvala i članovima kanala čija imena vidite na ekranu. A mi ajmo za početak nešto o Islandu. Dakle, Island je otočna država u Sjevernom Atlantiku, te je kao država priznat od 1918. godine i u toj državi živi oko 350.000 ljudi. No sama država i narod imaju dosta dulju povijest, te je naseljavanje Islanda krenulo oko 874. godine, kada je na Island stigao Ignolfur Arnarsson. Zanimljivo je također da Island ima i najstariji parlament na svijetu, osnovan 930. godine. Island je naravno svima vrlo dobro poznat po ekstremnijim prirodnim pojavama poput gejzira, vulkana i ostalim pojavama specifičnima za tu državu. Definitivno možemo zaključiti da se radi o jednoj vrlo zanimljivoj državi, a takva je, rekao bih, i priča oko toga kako su oni priznali Hrvatsku. Dakle, zanimljivu anegdotu o priznanju Hrvatske i poveznici s nogometom iznio je Miomir Žužul na gostovanju u emisiji Tihomira Dujmovića, te je tom prilikom on istaknuo sljedeće. Citiram ga. Naime, prvi čovjek koji je službeno priznao Hrvatsku bio je tadašnji ministar vanjskih poslova Islanda Hannibalsson. Inače je moj prijatelj koji mi je govorio o tome kako se dogodilo to priznanje, pa je na to nadodao. Kohl, njemački kancelar, i Hans Dietrich Genscher, inače ministar vanjskih poslova, pitali su se mogu li naći nekoga sa zapada ko bi priznao neovisno drugima neovisnost Hrvatske prije Njemačke. Njihov izbor pao je na Island, državu koja je neutralna i koja nema ništa u tome. Uvečer zove Genscher Hannibalssona, svoga kolegu. Hannibalsson je ministar male državice, a Genscher je ipak Genscher. I kaže Genscher Hannibalssonu: ne znam znaš li što se događa u Hrvatskoj, ali kancelar Kohl i ja smo razgovarali pa bismo vas zamolili da priznate Hrvatsku i Sloveniju ako je to moguće. A Hannibalsson mu je na to odgovorio: znam ja dobro što se događa. I u ovom dijelu priča upravo postaje vrlo zanimljiva jer razlog zašto je Hannibalsson znao što se događa upravo leži u nogometu. I tu se opet nastavlja Žužulovo objašnjenje koje opet citiram. Hannibalssonov šogor, dakle brat njegove supruge, bio je delegat na utakmici između Dinama i Partizana u Beogradu koja je prekinuta radi nestanka struje. Srpska strana htjela je da se utakmica prekine i igra nova jer smo mi tada vodili 1-0, međutim njegov šogor kao sudski delegat je to odbio. Utakmica je nekako završena, a on se vratio na Island i ispričao priču o tome što se događa u Jugoslaviji kroz tu nogometnu prizmu. Kad Genscher zove Hannibalssona, on zna na jedan neobičan način situaciju u Jugoslaviji i to kroz nogomet i na to Genscheru kaže: nema uopće problema, možemo priznati Hrvatsku već u ponedjeljak. A Genscher mu na to kaže: provjeri s premijerom pa me nazovi u bilo koje doba noći. Na to Hannibalsson provjeri s premijerom i kaže: mi ćemo u ponedjeljak sazvati parlament i priznati Hrvatsku. Istog dana Hrvatskoj je priznanje objavila i Njemačka, no to priznanje trebalo je stupiti na snagu tek 15. siječnja 1992. godine, a u isto vrijeme priznanje su najavile i Italija, Švedska i Vatikan. Vatikan je Hrvatsku priznao 13. San Marino 14. siječnja, a dan kasnije 15. siječnja Hrvatsko je priznalo tada svih 12 tadašnjih članica Europske unije, a ustoje još neke države poput Austrije, Kanade, Bugarske, Mađarske, Poljske, Malte, Norveške i Švicarske. Dan kasnije Hrvatsko je priznala još nekolicina zemlja, a do kraja siječnja Hrvatsku su priznale 44 države. No kao što sad znate, sve je krenulo od Islanda i nogometne poveznice kojim su ljudi s Islanda uspjeli shvatiti što se događa u Jugoslaviji i zbog koje su tako brzo odlučili priznat Hrvatsku. Naravno da ne bi bilo nesporazuma, priznale su Hrvatsku prije neke države, ali one nisu bile međunarodno priznate pa to nije imalo toliku težinu. Ajmo sad još naći današnjih poveznica između Islanda i Hrvatske u nogometnom smislu. Što se reprezentacija tiče, većinom su nam Islanđani pasali kao suparnici. Prva međusobna utakmica između Hrvatske i Islanda datira iz 26.5.2005. Hrvatska je tu utakmicu pobjedila 4-0, a utakmica igrana u Zagrebu u sklopu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Uzvrat je odigran 3.9.2005. u Reykjaviku, te Hrvatska opet slavila bez problema sa uvjerljivih 3-1. Uslijedilo je 8 godina pauze od međusobnih susreta Hrvatske i Islanda koji se opet sreću u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, ali ovaj puta u odlučujućim utakmicama u baražu. Prva utakmica igrala se na Islandu i završila je 0-0. U uzvratu u Zagrebu trebalo se riješiti pitanje odlaska na svjetsko prvenstvo. Ili Hrvatska ili Island trebali su dobiti kartu za Brazil. Kao što vjerujem znate, Hrvatska je pobijedila Island 2-0 i plasirala se u Brazilu. Ta utakmica, rekao bi, vrlo je poznata hrvatskom nogometnom puku, ali i šire, pa ćemo o njoj malo detaljnije. Dakle, strijelci su bili Mandžukić u
27. minuti, koji je čak samo 11 minuta kasnije dobio crveni karton te unio malo neizvjesnosti u utakmicu. Sada će... Opa! Crveni karton Mario Mandzukić! Nevjerovatno! No utakmice u drugom poluvremenu riješio je Dario Srna legendarnim pogodkom. Ako vam nije točno jasno o čemu pričam, mislim da ćete sad shvatiti. Srna će potegnuti i zabiti! Ma bravo Dario! Majko te ljubila 2:0! Uglavnom mislim da mi je opet ostao u lijepom sjećanju i opet smo protiv njih doživjeli uspjeh. I sljedeći put kad smo igrali s njima, ždrijeb nas je opet spojio u skupinu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, dakle već treći puta za redom s njima igramo u sklopu kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Ovaj puta za razliku od prethodna dva, obje reprezentacije prošle su na svjetsko prvenstvo, naravno radi se o svjetskom prvenstvu u Rusiji 2018. godine. Prvu utakmicu u skupini Hrvatska je dobila 2:0 u Zagrebu, Brozović je bio strilac ova pogotka i mi smo opet dobili crveni karton, a autor tog crvenog kartona bio je Perišić. Dok smo se u drugoj utakmici jako zakomplicirali život porazom 1:0 na Islandu, kasnije smo još i remizirali s Finskom i dalje, priču znate, na klupu je došao Zlatko Dalić i ostalo je naravno povijest. A povijest je zapisala i još jedan sraz dvaju reprezentacija. Radi se naravno o skupini svjetskog prvenstva 2018. gdje su Hrvatska i Island igrale treće kolo, gdje je Hrvatska zapravo riješila pitanje prolaska pa čak i prvog mjesta, a Island je igrao za prolazak dalje. I epilog te utakmice također svi znate, Hrvatska je u izmiješanom sastavu pobijedila Island sa 2:1, a strijelci su bili Badelj i Perišić. Što se klupskih susreta tiče, iz neravne prošlosti pamtimo susret između Dinama i Valura, gdje je Dinamo definitivno pokazao da je kvalitetniji protivnik, ali se puno više namučio nego što je trebao u ta dva susreta s obzirom da se radilo o prvom pretkolu kvalifikacija za Ligu prvaka. Za kraj treba spomenuti i Hrvate na Islandu i Islanđane u Hrvatskoj. Trenutno je 15 registriranih hrvatskih igrača u islandskim ligama, od čega su 3 Hrvata u drugoj islandskoj ligi, a ostalih 12 su u nižim ligama, dok s druge strane u Hrvatskoj nema niti jednog Islanđana. I to je to za ovaj video. Pišite mi u komentare kako vam se svidio, jeste li znali ovaj podatak i pišite mi slobodno ideje, zanimljive priče za naredne videe, a mi se vidimo u četvrtak kad ćemo najaviti najlakši i najteži ždrijeb skupina za Europsko prvenstvo Hrvatske, te u subotu kad ćemo na live streamu zajedno ispratiti ždrijeb za Europsko prvenstvo. Do tada, pozdrav!